Veliki pozdrav za sve. Danas ovdje imamo jedno kućište, u pitanju je MS Industrial Hulk. Ovo je naime moje treće njihovo kućište i do sada svako od njihovih kućišta je sjajno bilo. Mislim za te pare koje se daju, nevjerojatan kvalitet izrada. Naime da ovdje stoji znak nekog poznatijeg brenda, ovo kućište bi sigurno bilo duplo skuplje. Ovdje kao što vidite ovo kućište je jako lepo. U pitanju je Mid Tower. U pitanju je kućište koje ima 3 staklene strane. Znači nije u pitanju plexiglas nego staklo. Tako da morate biti vrlo pažljivi prilikom rukovanja s ovim kućištem. Ovdje gore kao što vidite imamo u pitanju znači 2 USB-a 3.0, 2 USB-a 2.0, jack sa slušalice, jack za mikrofon, dugme za paljenje, dugme za restart i kontrolori ventilatora. Naime ovo kućište podržava 5 ventilatora od 120 mm. U kućište dolaze 3 ventilatora zelene boje koje ćete kasnije moći vidjeti kako izgleda, se upale. Naime i imate znači brzinu high, da se znači high, low ili neutral kojim se ugase ventilator. Ovdje sa strane vidite mrežu za se izbacuje vruć vazduh, to je na gornjoj strani, tako da sa gornje strane uopšte nije potreban filter za prašinu, dok ovdje na prednjoj strani zapravo kućište ne dolazi sa filterom, filter dolazi samo za donji deo gdje se nalazi napajanje, što ćete kasnije vidjeti. Naime ovdje gdje znači možete da stavite CD čitač, naime tu postoji mjesto da se stavi još jedan ventilator 120 mm, mada ja ne vidim svrhu kako će vazduh da ulazi, jedino da izvadite i da ostavite otvoren taj deo. Znači vidite ovdje sa strane staklo koje je pričušćeno sa 6 šrafova koji možete rukom odvrnuti. Znači ovdje pozadi imate napajanje znači dole, što je vrlo pogodno jer vazduh možete da izvlačite nezavisno od kućišta. Ovdje gore znači vidite kako je to urađeno. Imate znači taj stakleni deo koji je izdignut, gdje također vazduh može znači da se odbija i da izlazi, plus ovdje sa strane gdje je ova takozvana mrežica. Vidite ovdje kako izgleda sa ove strane, znači u pitanju je staklo, nije baš debelo i teško, ali u pitanju je staklo, tako da je malo je zatamnjeno, tako da sve u svemu daje lep izgled kućištu. U kombinaciji znači sa ovim zelenim nijansama, veoma lepo kućište. Evo vidite kako to izgleda. Znači to je u pitanju mesh. Znači jako kvalitetno određeno kućište. Ja sam stvarno bio iznenađen s ovim kućištem. U pitanju njegova cena je oko 45 € ili 5.500 sam ga platio. Ovdje naprijed također vidite isto to staklo da je izbačeno. I također da tu vazduh može da ulazi. Ne tako efikasno kao kad je sve otvoreno, ali ipak može da uđe. Evo ovdje vidite kad se skine stranica staklena kako izgleda iznutra. Znači u pitanju ima dovoljno mjesta. Moja matična je ATX formata. To jest mikro ATX, ovdje vidite ti šrafovi i evo ga staklo u pitanju. Znači malo je zatamljeno, ne skroz. Debljinu vidite tu oko 5 mm, ali nije baš teško. Vidite kako je malo zatamljeno. Sve u svemu lepo. Ali morate biti oprezni, ja sam par puta za malo, nisam navikao. Preko rukovanje stranice. Vidite gore ja sam stavio još 2 dodatna ventilatora koji nisu LED. U pitanju je Ryzen 5 16000 i GTX 1060. Evo vidite nazad mjesta za cable management, znači ima vrlo puno, bez dovoljno mjesta, tako da neće vam zafaliti, možete sve kablove da stavite, ja mislim da ima sigurno oko 2 cm. Ja sam sve u šušku i guru unutra. Nije nešto lepo da izgleda, ali kad se stavi zadnja strana, to se svakako ni ne vidi. Da imam modularno napajanje, sve bi bilo mnogo lepše, ali ovog puta imamo obično napajanje.
Ja vidite dole kako izgleda, dole znači podržava, imate taj filter što dolazi, solidna kvaliteta i 4 nogara, zelene boje također, oko 3 cm mislim da su visoka, tako da će imati sasvim dovoljno mjesta za uvlačenje vazduha, za napajanje. Još jedno vidite stranicu kako izgleda, znači ne vidi se baš pod određenim uglom kao što ovdje ne vidi se. A evo ovdje vidite kako izgleda, znači u mraku kad su upali ventilator, naime ovo je moje cijeli setup što se kaže, ali kućište u svemu jako lepo sija i uživa mnogo lepše. Znači to su ta 3 ventilatora što dolaze s kućištem i oni su jako kvalitetni, to jest jako tihi. Jedino što se kod mene ovdje čuje je najviše u stvari grafička kartica, a ostalo kuleri s koji dolaze s kućištem, koji sam ja dodao, i procesor kulera novog Ryzena stvarno su tihi. Dok ova mala grafička 1060 Zotac-ova mini je mnogo bučna naspram ostalih kartica. Sve u svemu jako tiho kućište. Znači vidite kako to izgleda u mraku, jako lepo. Sve u svemu, hvala vam na pregledu.